Izvolite. Poštovani kolege, kolegice, puno pitanja, odgovori, vidit ćemo, to ćemo se analizirati 10 godina nakon pitanja do kud smo došli po tim kritičnim pitanjima važnim za državu. Evo, EU izbori, iako znamo da nije ovo reklama za EU izbore, imamo tu mistera Marasa koji sebe reklamira, ali šta je sa stotine tisuća Hrvata koji imaju duplo državljanstvo? Koliko njih glasuje? Vidimo po izlasku Hrvata u Bosni i Hercegovini koji su konstitutivni narod, izvan domovine, izvan domovinske Hrvatske, broje se ispod 10.000, nije to puno ljudi, a to je namjerna sabotaža. Kad govorimo, evo, prošao je Uskrs, još tjedan manje do vječnosti, kad govorimo o vječnosti, šta je sa zakonom, novi zakon o državljanstvu? Koliko dugo ćemo čekati? To smo svjedoci smo dugogodišnje sabotaže, to smo vidjeli tisuće primjera neriješenih slučajeva za državljanstvo i drugih predmeta samo u Čileu, da ne govorim drugim konzulatima. Birokratske prepreke, primjer najbolji, evo čovjek traži 32 mjeseca državljanstvo, mora letiti mladi čovjek, 26 godina, izostao jedan primjer, samo najbolji primjer toga, te izluđujuće birokracije, mozak mora stati, mora letiti iz zapadne Kanade u Toronto, ispuniti test hrvatskog jezika, nakon toga šalju ga u Petrinjsku, iz Petrinjske u Črnomerac i tako u krugu. Kad dođe tamo kod činovnika jednoga, taj činovnik s pečatom njega gleda kao bombaša samoubojice. I još mora čekati. I tako u krugu. Evo čovjek rođen u predgrađu Sidneja, Australiji, traži državljanstvo i radi male greške, pošto on je rođen u jednoj, tamo u suburbu, u predgrađu, a ne Sidneju, greška, ispravak te male sitnice mora čekati 6 mjeseci, birokracija. Sad ja znam da je tu bio otpor Hrvata, jugoslavenske vjeroispovijesti, to je standardna procedura, ta sabotaža je davno dokazana. Sad se otvorilo još 2 konzulata, jedan konzulat u Vitezu i u Livnu, jer prije su svi ljudi bio je stampedo dole za Mostar, kako će sad biti, ali zemlje trećeg svijeta imaju dopisno glasanje. Naravno, opet sabotaža, to znamo da je to namjerna sabotaža, što sam spomenuo, naravno, do takozvanih Hrvata jugoslavenske vjeroispovijesti. Pa ja bi njima sad čestitao, pošto je prošao Uskrs, vjernici su tamo farbali jaja, tako dalje, a sad dolazi, čestitao bi im ovim Hrvatima jugoslavenske vjeroispovijesti, koji nisu slavili Uskrs, nego nešto drugo, dolazi 1. maj, to je vaš dan, onda ću vama čestitati taj dan, kako su zvali ono koji nisu slavili Uskrs, naravno, ateisti militantni, farbali su jaja na 1. maj, znate to, moj djed je njih zvao prvomajski jajari, to ćete farbati jaja, onda kako će to izgledati, to će biti srp i čekić na jajima, petokraka, mi ne znamo, ali to, moram vam čestitati, to dolazi, to je ljudsko je to sve. I šta ste dobili, 91. smo se borili za hrvatsku državu, neovisnu, samostalnu hrvatsku državu, ali vidimo sad da je crveno plemstvo preuzelo volan i šta vidimo sad? A dobit ćete 1. maj, naravno, oni su dobili, sjećate se, društvenih stanova, ima to ekonomista, oni nepovratni kredita, sjećate se onoga, dobijete 100, imate vezu tamo u banci, u partiji, u komitetu, dobijete tamo lovu, kupite kuću, popravak i s inflacijom ta kuća vrijedi manje od kutiju Marlbora. Bespovratni krediti, to smo govorili, lažne diplome, to danas gledamo, to je fallout iz tog bivšeg režima, ali nemojte očajavati, 1. maj dolazi grah, u prirodi možete peglat grah, džaba, i to će u prirodi naravno, to ćete peglat, dobili ste grah i dobili ste na kulturnoj razini rađe šerbeđiju na Brijunima, a ne možete ni tamo doći, jer crveno plemstvo tamo ljetuje, koliko, 8 eura na dan, a vi ćete uživati u grahu, a ovi će crveni kmeri dole peglat po hotelima najskupljim, orgijat po Brijunima, a vi ste dobili grah u prirodi.